Došli u još jednu epizodu Creation Market LGTT. Ovaj klip je za moga prijatelja, znači pokazat ću mu kako igrica radi. Znači prvo, u mogućnosti, bar je tako meni, znači evo odan. Uđeš odan. I onda izabereš svoj jezik, tu znači nađeš svoj jezik, izabereš svoj jezik ako ti nije na tvoj jezik. Znači to je prvo. Znači onda stisneš ovo godi prvu. Napravi novi svijet, upišeš ime svijeta, onda si namjestiš ovo, znači najbolje ti je ostaviti ovako, a možeš i ovim promijeniti na način da za obezveze, da odmah imaš sve. I samo ovako napravi novi svijet, evo, naprijed sada ja stavim kreativnost i napravim novi svijet. Znači sad to učitava. I sada to se učitava, meni to sada sporo. Evo, ja ću to pustiti opet. Evo ga. Ušlo je u svijet. Ajde, evo ga. Svijet se učitava, znači sad ja stisnem odan. Znači slovo E. Meni je slovo E, tako bi trebalo biti, znači stisneš slovo E. I tu imaš znači sve stvari. I ovdje gledaš, tu ti je sve. I također kada zapravo stisneš E, znači dobit ćeš ovo, on će ti biti zaraditi stvari, znači to možeš, to ću isto snimiti jedan video, evo ovo su osnove, to ću pokazati. Znači sada ti, na primjer, treba ti ovo, i evo ja ću uzeti drvo, znači sada ću uzeti ovako, 64. Znači sada ti to postaviš, to napraviš, znači, kada iskopaš drvo, znači staviš tu drvo, jedno, i samo je uzimaš. I znači, ovaj oden za raditi se radi od 4. Znači, kada dobiješ taj, znači tu ga postaviš, ovako se rade štapići. Znači sad ti ovako postaviš štapiće i od toga radiš sve. Znači sve. Znači ovako se radi kramp. Znači njime kopaš kamen i te neke stvari. Ovako se radi sikira. Idemo. Tako. Ovako se radi lopata. Ovako se radi znači motika s njome onako ovako. Pa tu posadiš, na primjer, evo od ovoga dobiješ, evo, ovo ti je isto potrebno, sad dobiješ sjeme. Meni sada baš, možda za obezveze ja ne mogu dobiti sjeme, pa eto, znači tako to udaraš i dobiješ sjeme i onda to tu posadiš. To, i znači tako od raznih materijala radiš sve ovo, znači mač se ovako radi. Postaviš ovako. Ovo dvoje i evo dobio sam, znači tako raznih materijala, naprimjer iskopaš kamen sa običnim, znači iskopaš kamen pod zemljom ili po planinama, tako vidiš, znači iskopaš kamen i onda napraviš kamen i ovakve sve stvari i znači sa znači ti ne možeš sa drvenim krampom iskopati željeznu rudu, već moraš sa kamenim. Ako kopaš sa drvenim, ti ćeš je uništiti, a nećeš je uopće dobiti. I tako sve moraš to unapređivati, onda dođeš željezni, zlatni, dijamantni, tako. I vidiš, sada ti izađeš iz svijeta, znači sad se to sve gotovo, izgasio se kompjuter, evo i onda si opet ušao, uđeš, igraj sam, svijet je tvoj tu, sad se to učita, i evo ga, tebe stvori tu i ti nastaviš igrati, eto ga. I to bi bilo to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj epizodi, vidimo se!